Nezadovoljni političkom situacijom, ali onoj u kojoj se Hrvatska država nalazi, dio bivših branitelja, njihove djece i ostalih koji, kako kaže inicijator, donose zdrave ideje, odlučio se organizirati i osnovati stranku koja će nositi naziv prema utemeljitelju Hrvatske države, doktoru Franji Tuđmanu. No u smjernicama budućeg rada stranke jasno su definirana pravila. Svi oni koji se bavili politikom od 1.1.1990. do 1.7.2013. godine ne mogu biti članovi stranke. Svi članovi imaju pravo glasa. Da se kandidat za izbor, jedan od kandidata stranke za izbor, recimo bilo koje funkcije na nivou grada, u roku 120 dana od dana prijave kandidata moraju provesti stranački izbori i na koga članstvo odluči taj će biti kandidat. Stranka bi se putem odbora trebala širiti na gradskim i županijskim razinama diljem Hrvatske. U inicijativnom odboru posjećaju i žele dati inicijativu i za neke nove ideje. Da je ovo gospodin Franjo Tuđman, idejni začetnik Republike Hrvatske, tvorac Hrvatske države. Na ovom spomeniku piše tvorac Hrvatske države. Nema ono idejnog tvorca Hrvatske države. A stvarni tvorci Hrvatske države su momci koji su zajedno s nama odrasli, koji su zabijeni tamo u onaj čošak kod Vrane, i smatram da će se stranka zalagati da bude i ravnopravni status, da se pokraj idejnog tvorca Hrvatske države stavi spomenik stvarnim tvorcima Hrvatske države, pa da to bude na jednom mjestu. Na jesen slijede ozbiljnije pripreme na službenom osnivanju stranke, izboru predsjedništva i usvajanju statuta.